tu utakmicu. Može se reći da je normalno, ali ne bi se opravdavao ispred ekipe, jer ne smije se to desiti, jer je kvaliteta između ove dvije ekipe naša kvaliteta mnogo veća i eto, lako je govoriti kad se ovako završilo, hvala Bogu da jeste. Pobjeda je bitna, sve ostalo je već prošlost, idemo u novu utakmicu, tako da to je to. Nakon toliko godina u reprezentaciji, prva pobjeda, prva utakmica i prva pobjeda na svjetskom prvenstvu, to mali komentar na to. Pa lijepo je biti ovdje prvenstveno, jer ono, uvijek smo mi ti koji gledamo naše kolege iz klubova kako nastupaju na evropskim i svjetskim prvenstvima, sada smo mi tu, hvala Bogu, i uživamo u tome, ali ne smijemo sebi dati za pravo da se opuštamo, pa ni protiv nekog Irana. To smo danas pokazali, a pogotovo od sutra, od sljedećih utakmica koje su, mogu reći, ekipe su veoma kvalitetnije, iako dopustimo sebi imalo opuštanja, bit će katastrofalno za nas.